Zadatak glasi da ispitamo monotono sljedećeg niza. Opći član, nti član niza A glasi 2 na n minus 1 kroz 2 na n. Prvo moramo naći svakako njegov sljedeći član. Njegov sljedeći će svugdje gdje piše n imati n plus 1. Da, bit će u brojniku 2, a u eksponentu n plus 1 minus 1 kroz 2 na n plus 1. Kako ispitujemo? Dakle, dva pravila su koja možemo primijeniti. Ako je prethodnik minus sljedbenik veći od nule, ako je sljedbenik minus prethodnik uvijek veći od nule, tada niz raste. Ili, ako smo sigurni da su oboje pozitivni, jednostavno ih podijelimo i vidimo da je to veći od 1, također niz raste. Ako je manji od nule, tada pada, i ako je ovdje manji od 1, tada niz također pada. Sad ćemo mi ići provjeriti i ovaj zadatak riješiti na oba načina. Ajmo prvo oduzeti, da vidimo šta oduzimamo. Ovaj član, 2n plus 1 minus 1, kroz 2 na n plus 1. Minus njegov prethodnik, an, to je 2 na n minus 1 kroz 2 na n. Zajednički nazivnik. Ovo vama može biti problem. Ali, 2 na n plus 1, ja to mogu raspisati kao 2 na n tu puta 2 na prvu. I sad kad gledam što je zajednički nazivnik, evo, 2 na n tu je sadržan tu, dakle zajednički je ovo, 2 na n puta 2 na prvu. Ajde, tako ću pisati. Da vidimo. Kad ovo podijelim sa ovim starim nazivnikom, pa to je to, to je 1, znači pomnoženo s ovim, brojnik ostaje isti. Minus, kad sad novi nazivnik dijelim s ovim, 2 na n puta 2 na prvu kroz 2 na n, dobijem 2 na prvu, što će se množiti s ovim. Dakle, 2 na prvu puta 2 na n minus 1. Da vidimo. 2 na n plus 1 nek ostane tako. Minus 1. 2 na prvu puta 2 na n, tu bit će prvo minus 2. Eksponente zbrajamo, kad je baza ista, bazu prepišemo, a ovo gore zbrajamo, 1 plus n ili n plus 1 i minus. 2 na prvu puta minus 1, 2 na prvu ću gledati ovdje kao 2. Ja? Minus 2 puta minus 1 je plus 2. Kroz nazivnik sad mogu lijepo prepisati kao 2 na n plus 1. Zašto? Bazu prepišem, a ako je ista, a eksponente zbrojim. To je ono pravilo. Ako imamo 2 na x plus y, mogu ga rastaviti kao 2 na x puta 2 na y i obrnuto. Ako množim potencije s istom bazom, bazu prepišem, eksponente zbrojim. Da vidimo mi što smo mi dobili. U brojniku, pazite, imamo 2 na n plus 1 minus 2 na n plus 1. Krate se. Minus 1 plus 2 je 1 kroz, a u nazivniku 2 na n plus 1. N-ovi su prirodni brojevi. 2 na bilo koji prirodan broj uvijek pozitivno, 1 kroz neki prirodan broj, pozitivno kroz pozitivno je uvijek veće od nule. Pazite, ako je svaki sljedbenik minus prethodnik pozitivan, to znači da je svaki sljedeći broj veći od prethodnika i dokazali smo da je ovaj niz rastući. Sad ćemo ga riješiti na drugi način. Evo i provjere monotonosti ovih nizova i na drugi način. Budući da su ovi nizovi pozitivni, gledajte, n je prirodan broj, 2 na bilo koju, 2 na prvo je već 2, 2 na drugo je 4. Dakle, brojnik je definitivno pozitivan, tako i nazivnik, što znači da ih smijem dijeliti. Pa mi njih podijeliti. A n plus 1, znači sljedbenik kroz prethodnik, ako rezultat izađe veći od 1, onda je niz definitivno rastući. Dakle, 2n plus 1 minus 1 kroz 2 na n plus 1, to je sljedbenik kroz ovaj prije njegov, 2n minus 1 kroz 2 na n. Što množimo? Vanjski s vanjskim, a unutarnji s unutarnjim. A što se može kratiti? A u mi, gledajte, može se kratiti svako drugi, recimo ovaj s ovim. Ovako, 2 na n plus 1, ja to mogu rastaviti kao 2 na n puta 2 na prvu. Pa ću ja to tako i zapisati ovdje. Što znači da ja mogu kratiti ovaj 2 na n i ovaj 2 na n. Vanjski puta vanjski, budući da je tu ostalo 1, ostaće mi samo 2 na n plus 1 minus 1. A unutarnji puta unutarnji imam 2 na
2 što množi, to je ovo, 2 na n minus 1. I sad bi trebalo pokazati da je ovo veće od 1. Dovoljno izmnožiti ovo dole. Brojnik prepišem. 2 na prvu puta 2 na n je 2, prepišemo, a eksponente zbrojimo. N plus 1. Minus 2 na prvu puta 2 je 2. I sad bi mi trebali dokazati da je ovo veće od 1. Pogledajte. Veće od 1, da. Ako je rastući, ovi dijelovi su isti. I od njih nešto oduzimamo. Od ovog oduzimam 1, od ovog oduzimam 2. I ovo je pozitivno i to je prilično veliko za velike n-ove, recimo. I sad. Ako od ovoga oduzmem samo 1, a od ovoga ovdje isto tog oduzmem čak 2, tko mi je veći? Brojnik ili nazivnik? Brojnik je u tom slučaju ostao veći, jer sam od njega manje oduzeo. Dakle, brojnik je veći od nazivnika, što znači da je njihov kvocijent, njihov omjer veći od 1. I time sam ja pokazao da je ovo rastući niz, jer sam pokazao da je an plus 1 kroz an veći od 1. Ili, ako vam nije jasno zašto ovo veće od ovoga, amo još na jedan način. Pogledajmo, nazivnik ja prepišem. Mogu li ja brojnik nekako postići da bude kao nazivnik? Gledajte, ako je tu minus 2, ovdje ima minus 1, smijem li ja tu brojnik staviti minus 1 plus 1? Jesam li ja tu nešto poremetio? Kad nećem, oduzmem 1 pa dodam 1, pa ostao sam na svom. Međutim, gledajmo sad ovo. Sad ću ja to nekako razdvojiti. 2 na n plus 1 ostaje tu, minus 1 i minus 1 su minus 2 i ostaje ovaj plus 1. Zašto sam to učinio? Zato što znam da neke stvari smijem rastavljati. X plus y kroz z je x kroz z plus y kroz z. Dakle, brojnik uvijek smijem rastavljati, nazivnik ne. Dakle, što imam? 2n plus 1 minus 2 će mi biti kao x. Nazivnik ostaje 2n minus 1. 2n plus 1 minus 2, i plus y je jedinica. 1 kroz nazivnik, 2n plus 1 minus 2. Pogledajte, ovo je prvi razlomak, jel mu brojnik i nazivnik isti? Kratimo, 1 kroz 1 je 1, šta smo dobili? 1 plus nešto, 1 kroz 2 na n plus 1 minus 2. N-ovi su prirodni brojevi, znači najmanji prirodni broj je 1. 2 na neku. 1 plus 1 je 2. 2 na drugu je 4. Dakle, kad je n najmanji, kad je 1, ovo ovdje je 4 minus 2, 2. Kad je n 2, 3, 4, 5, onda je ovo veće, puno veće od 2. U svakom slučaju, uvijek pozitivno. U nazivniku je 1, dakle, ovo je uvijek pozitivno. Dobio sam, kad sam podijelio ovo, 1 plus nešto pozitivno. 1 plus nešto, ovako neki kružić, pa to je definitivno uvijek veće ili jednako od 1, što znači da je ovaj niz rastući. Hvala što ste gledali ovaj video.